U ovom projektu ću vam predstaviti našu viziju pametnog grada. Parkiralište je koncipirano tako da pridonosi zaštiti i očuvanju okoliša i smanjenju ispušnih CO2 plinova iz automobila, kao i smanjenju potrošnje goriva. Također smanjuje i vrijeme potrebno da se nađe slobodno mjesto. Parkiralište se mogu spojiti u nekoliko cjelina, točnije jednu. Prezentirat ćemo vam samo jednu kako možemo spojiti od 4, 5, 6 parkirališta. Pošto na displeju vozač nego može vidjeti količinu slobodnih parkirnih mjesta, ukoliko ih ne mora se potrebno, nepotrebno voziti u potrazi za parkiralištem, time smanjuje amortizaciju automobila, a također i svoje vrijeme može bolje iskoristiti. Nakon što, ako nema slobodnih mjesta, sa parkirališta izađe automobil i oslobodi mjesto, na displeju će se pojaviti broj slobodnih mjesta. Te tako će vozač prikazati isti podatak.
Parkirališna rampa otvara senzor težine ugrađen u asfalt koji otvara i zatvara rampu parkirališta. Također smo ostavili opciju manualnog otvaranja i zatvaranja u slučaju mogućeg kvara ili sličnih problema, a putem tipkala te opciju ukoliko je primjerice parkiralište privatno ili rezervirano, da se korisnici sami otvaraju rampu putem mobilne aplikacije. U smjeru zaštite okolišta i uštedi energije napravili smo rasvjetu koja se pali samo kad padne količina svjetlosti. Na minimumu za osvjetljenje se time štedi električna energija i automatizacija. Proces kontrole uličuje rasvjetu i nju je moguće putem mobilne aplikacije koristiti. Također smo napravili semafor koji signalizira automobilima da moraju stati na obilježenom pješačkom prijelazu nakon što pješak pritisne tipkalo ili nakon što program sam vrti petlju paljenja i gašenja semafora po zadanim parametrima. Semafor ima i zvučno upozorenje za osobe slabog ili oštećenog vida koji ih upozorava na vrijeme rada semafora za pješake, a da mogu pratiti cikluse paljenja u gašenju zelenog svjetla. Cijeli sustav zajedno s planom baterije u koja naprava pojedinačno parkiralište, semafor i rasvjetu, a puni se putem solarnih kolektora koji su spojeni na bateriju, pa tako sustav može biti neovisan o električnoj energiji. Za samostalan rad ili pričuvni rad ako nestane električne energije, ovisno kako je spojen i koje su potrebe na određenim lokacijama.